grad Dubrovnik i krovno udruženje Kruz kompanija potpisali sporazum o suradnji. Dubrovnik istaknut kao primjer i vrlo važna luka, a rad na održivom turizmu nastavlja se i dalje. Vrhunski rezultati u Čilipima. Niz novih letova zračnoj luci Dubrovnik donio dvoznamenkasto povećanje prometa. Dnevno čak 60 letova iz grada i to prema dalekim zemljama. Ekskluzivno donosimo, predsjednik malonogometnog kluba Square Željko Raguš pred kamerama Dubrovačke televizije potpisao ugovor o dolasku novog igrača iz Brazila. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Dnevniku Dubrovačke televizije. U Velikoj vijećnici danas je potpisan sporazum o suradnji između grada Dubrovnika i Klije, krovnog udruženja Kruz kompanija. Prilikom potpisivanja sporazuma prštale su pohvale na račun projekta Respect the City, ali je istaknuto kako će se nastaviti raditi na održivom turizmu u gradu. Još 25. kolovoza 2017. dubrovački gradonačelnik Mato Franković uputio je dopis krovnoj organizaciji Kruz kompanija Kliji o pritiscima i utjecaju velikog broja dolazaka s brodova na kružnim putovanjima na Dubrovnik. Taj dopis označuje početak suradnje aktualne gradske vlasti i Klije, te temelj na kojem se ovaj partnerski odnos gradio do danas, kad je službeno potpisan sporazum o suradnji. Potpisivanjem današnjeg sporazuma cijela kruz industrija postaje svojevrsni ambasador za Dubrovnik. Za grad smo pravi partner, onaj koji poštuje lokalno stanovništvo te je voljan sudjelovati, ulagati te surađivati po pitanju održivog turizma. Potpisivanju sporazuma prethodio je radni sastanak o razvoju projekta Respect the City te svim koracima prema kvalitetnom upravljanju Dubrovnikom kao destinacijom. Izvijestili smo predsjednicu Klije o našem planu i onome što pripremamo za 2020. godinu i činjenici da shuttle busovi u budućnosti se neće moći vršiti operacije od strane privatnih poduzetnika, nego će isključivo biti nositelj javnogradski prijevoz Libertas. U javnosti se često mogu čuti nedoumice oko suradnje grada i kruzin kompanija, te pitanja zašto bi takve tvrtke pristale na uvjete koje Dubrovnik postavlja. No, ističe predsjednica krovne organizacije, kvalitetna destinacija znači i kvalitetan doživljaj koji svaka kompanija želi ponuditi svom gostu. Iako je Dubrovnik važna sastavnica brojnih itinerara većine kruz kompanija te šesta luka po važnosti u Europi, kruz industrija svjesna je kako ovaj grad nije samo turistička destinacija, već i mjesto koje ljudi nazivaju domom. Dubrovnik je grad u kojem ljudi žive, rade i stvaraju obitelj. Oko kruzera se u javnosti diže dosta prašine i to već godinama, no gradonačelnik kaže kako moramo biti svjesni i njihove važnosti za grad. Moramo istaknuti činjenicu kako je kruz industrija iznimno bitna i značajan dio ukupne turističke ponude grada Dubrovnika i kao takvu je respektiramo, kao takvu je poštujemo, ali poštujemo naravno apsolutno i činjenicu da je kruz industrija prepoznala i grad Dubrovnik kao grad koji želi biti održivi grad, koji se želi baviti održivošću svoje destinacije. Ova vrsta sporazuma za Dubrovnik je povijesni trenutak, čiju važnost vrlo vjerojatno još ne uviđamo, no dovoljno govori činjenica kako sama Klija ovu vrstu suradnje želi ostvariti sa svim svojim lukama. Na sastanku s Klijom sudjelovali su i predstavnici Dubrovačko-neretvanske županije, iz koje ističu kako gosti s brodova na kružnim putovanjima pomažu u razvoju i okolnih destinacija, ali i kako će primjer Dubrovnika itekako koristiti onim lukama u našoj županiji koje s tim oblikom turizma tek započinju. Važno je istaknuti kako su kontrolirani uvjeti i dobra suradnja imperativ. Paralelno s time razvijaju se i druge destinacije koje primaju kruzing goste. To je u prvom redu grad Korčula koji bilježi dosta visok poraz u tom smislu. Nalazi se na jednom početnom dijelu, tako da će iskustva koja imamo u gradu Dubrovniku sigurno doprinijeti području grada Korčule koji ima svoje kulturološke i tradicijske kapacitete onake kakve ima. Broj kruzera koji posjećuje nije takav, ali jednom će biti, tako da možemo doista zaključiti da primjeri grada će slijediti druge primjere. Inače, kroz sve sastanke i suradnje grada i Klije, istaknuto je kako je naša lokalna samouprava prva u svijetu koja je ovoj organizaciji pristupila s idejom rješavanja i rada na održivosti turizma. Sporazum o suradnji potvrda je prepoznatosti problema, ali i veliki korak naprijed u njegovom rješavanju. Brod Atlantske plovidbe Dubrava jučer je nastavio svoje komercijalno putovanje. Iz Atlantske plovidbe obavijestili su kako poduzimaju sve potrebne aktivnosti oko zadovoljavanja svih uvjeta po brazilskim propisima da se preminuli pomorci što prije prevezu u domovinu. Ozlijeđenim pomorcima pružena je sva potrebna zdravstvena zaštita te će im biti organiziran povratak svojim domovima.
Podsjetimo, u teškoj pomorskoj nesreći koja se dogodila u tjednu za nama, život su izgubila dva pomorca iz doline Neretve, 66-godišnji kormilar i 31-godišnji časnik stroja, a trojica su ozlijeđena. Povećanje u prometu zračne luke Dubrovnik više nije ni novost ni iznenađenje. Kako kažu iz turističke zajednice, tajna je u otkrivanju novih tržišta, a to se čini se i takako isplatilo. O dolasku aviokompanije Ryanair na dubrovačko područje kao i uspostavljanju avioveze sa Sjedinjenim Američkim Državama dugo se špekuliralo, a ove se sezone napokon ostvarilo. Upravo je to razlog značajnog povećanja prometa na zadovoljstvo i zračne luke i turističke zajednice. Sa Ryanairom smo se godinama dogovarali i ove godine je Ryanair ipak došao u zračnu luku Dubrovnik, iako je njegova glavna zračna luka u Republici Hrvatskoj Zadar, Zadarska zračna luka koja je ima daleko manje prometa nego što ima zračna luka Dubrovnik i tu je on imao više prostora za djelovanje. Dakle, on u Zadru radi nekakvih, koliko znam, 20-ak linija. Za nas sada radi samo jednu liniju za Dublin 4 puta na tjedan. Međutim, zrakoplovi su mu puni kao i svugdje u Europi. To je najveća aviokompanija trenutačno u Europi sa najvećim brojem zrakoplova. Mi imamo vrlo sličan tržišta gradu Zagrebu. Grad Zagreb isto tako bilježi dobar turistički promet. Dakle, kod nas su najbrojniji Britanci pa Amerikanci. Evo, sad nam rastu po 17%. Recimo, Irska se otvorila, čak ih ima 60% više nego što je bilo lani ovo doba. To možemo zahvaliti dodatnom letu, ali evo, dobra povezanost, dobar rad na pojedinim tržištima svakako stvaruje povećanje turističkog prometa. Letovi prema Filadelfiji uvedeni su u lipnju s avioprijevoznikom American Airlines, najvećom takvom tvrtkom na svijetu i to čak 3 puta tjedno. Znamo da je Filadelfija smještena na istočnoj obali Sjedinjenih Američkih Država u državi Pensilvanija i da je vrlo blizu New Yorku i Washingtonu, tako da praktički zrakoplovom iz Filadelfije u New York ili u Washington ne treba ići, nego može se letjeti, odnosno može se prevoziti vlakom. Let iz Dubrovnika za SAD i natrag za primjerice kolovoz košta oko 7000 kuna, što je značajno povoljnije od vremena kad nije bilo direktnog leta. Filadelfija je jedno od najvažnijih čvorišta odakle putnici lete za brojne destinacije. A na tim letovima koji su isto tako jako dobro popunjeni i u odlasku i u dolasku, ima dosta putnika koji nastavljaju iz Filadelfije dalje prema ostalim odredištima. I mislimo da je to ne samo dobro povezivanje Republike Hrvatske i šire regije sa Sjedinjenim Američkim Državama, mislim da je to i jedna marketing kampanja, kako bi rekli. Mislim da privlači i ostale prijevoznike da vide da je Dubrovnik na karti odredišta u Europi jedno od najznačajnijih turističkih mjesta. U posljednjih nekoliko godina u Dubrovnik je stiglo više novih avioprijevoznika koji većinom lete tijekom ljetnih mjeseci, dok su gosti sa azijskog tržišta više zainteresirani za jesen i zimu. Stoga ne bi čudilo da pojedine kompanije izraze interes isključivo za pred i po sezonu, što je dobro kako za goste, tako i za Dubrovčane koji imaju priliku istražiti daleke zemlje. Ekipa naše televizije danas je prošetala povijesnom jezgrom s jednim parom iz Kanade. Oni nisu zvijezde, već običan mladi ljubavni par koji iz našeg grada odlazi prepun dojmova. Po čemu hoće i po čemu neće pamtiti Dubrovnik, otkrićemo vam u prilogu. Čim su sletjeli iz Zagreba u Dubrovnik, Beki i Jerry napravili su plan svog boravka u Dubrovniku. U našem gradu ostaju 3 noći, a prva destinacija im je naravno povijesna jezgra i otok Lokrum, na koji ih je privukla živa priroda, mrtvo more i lokrumske plaže. Došli smo u Dubrovnik jer smo čuli da su plaže predivne, baš kao i povijesna jezgra, kao što i jest. Ljudi i hrana su izvrsni. I'm a big beach fan, so being from Canada. Veliki sam obožavatelj plaža i mi iz Kanade ne vidimo previše ovako prelijepih plaža. To je bio glavni razlog mog dolaska u Dubrovnik. S druge strane, za Dubrovnik sam prvi put čuo gledajući seriju Igra prijestolja. Iako su za Dubrovnik čuli tek izlaskom serije Game of Thrones, ona nije bila glavni razlog njihovog dolaska. Toplina ljudi za koju su čuli, te bogata povijest, ono je što ih je najviše privuklo. Ljudi su preljubazni prema nama, od djelatnika u zračnoj luci, privatnih iznajmljivača, ugostitelja pa do ljudi na ulici. Sve pohvale. Ne mogu vjerovati da je ovo mjesto ovdje stotinama godina i da ljudi mogu nešto takvo izgraditi.
Zbog svega su Beki i Jerry posebnu pozornost posvetili obilasku tradicijskih obrta, restorana s domaćom kuhinjom i štandova. Cijene su za njih i više nego prihvatljive. Mislim da su cijene izvrsne. Cijene su razumne, čak i iznenađujuće jeftine na pojedinim mjestima. Hrana je izvrsna, možete kušati lokalno jelo po dobroj cijeni. Ovaj par iz Kanade oduševljen je našom hranom, cijenom, klimom, ljudima i povijesti. Nažalost, kući će se vratiti bez da znaju iti jednu poznatu dubrovačku povijesnu ličnost. Have you ever heard for some famous historical people from Dubrovnik? I haven't heard, I'm not too specifically sure. I remember the one guy that rubbed his nose in there, but specifically off the top of my head, no. Have you ever heard for Orlando? Orlando? No. Oh, Orlando. Beki također nije čula za Orlanda, iako se plakat s njegovim imenom nalazi gotovo na svakom kantunu. Je li Orlandova godina ostvarila svoj smisao, znaćemo kad se završi. A do tada Beki i Jerry iz Dubrovnika nose uspomene o kraljevom grudobranu, a ne Orlandu, Držiću ili Gunduliću. Ali dobro, rekli bi neki, bolje išta nego ništa. Hoćete li se složiti s tim? Odlučite vi sami. A turizam je bio tema sinoćnje točke gledišta. Govorilo se o srpanjskoj rupi, turističkim rezultatima, sezoni u Dubrovniku, gašanju glazbe u 23:30, funkcioniranju privatnog smještaja i ugostiteljskih objekata. U sljedećim minutama izdvajamo samo mali dio emisije, a u cijelosti je možete pronaći na našem Facebook i YouTube kanalu te na DUTV portalu. Neznanje je najopasnija stvar. I mene žalosti, ja sam ponekad nesretan kad se neko upušta u neke teme i rekao bih, pa i u našem gradu svi sve znaju. To je nevjerovatno, to je nedopustivo. Kad je u pitanju infrastruktura, mi znamo kako bi to trebalo riješiti. Kad je u pitanju gost, mi znamo kako bi to trebalo riješiti. Kad je u pitanju zagađena voda, mi sve znamo kako treba riješiti. Mi kad je u pitanju promet, mi znamo kako treba riješiti, a u stvari mi živimo svi na položajnoj renti grada Dubrovnika, to ja odgovorno mogu reći, jer cijeli život sam ovdje, ja sam zaljubljenik u ovaj grad i ne mogu dozvoliti da iko išta protiv ovoga grada kaže. I kad neko danas govori o toj rupi, ja ne prihvaćam nikakvu rupu. Ne. Smatram da postoje objekti koji su prazni, ali postoje isključivo zato što nisu fleksibilni. Ti moraš ponuditi nešto. Znači, ako si ti prazan gost koji je trebao biti kod tebe, otišao negdje drugo. Zašto? Je li taj neko drugi nešto više nudi? Je li bolja kvaliteta? Je li niža cijena? Ne znam, treba biti fleksibilan i smatram da svake godine barem 20% neto zarade treba vraćati nazad u objekt, ko što svi ostali rade. Na ulazu u park Upilama postavljena su vrata te će ovo područje biti zatvoreno tijekom noći. Odluka je to gradske uprave najavljena na prošloj sjednici gradskog vijeća, a sve s ciljem uređenja parka, ali i sprječavanja neugodnih situacija koje su se u njemu znale događati. Sasvim je logično zaključavati park u večernjim satima. To je uobičajena praksa u svim evropskim gradovima, jer ga zapravo na taj način štitite upravo od svega onoga što je loše i što ostavlja takve ružne posljedice. Stoga smo se i odlučili, to je prvi korak, dakle, na zaključavanje, a u sljedećem koraku ide obnova i rekonstrukcija cijelog dijela parka, dakle, od fontane prema moru, i projekt će uskoro zapravo dobiti svoj idejni oblik i vjerujem da ćemo biti onda zadovoljni ne samo mi, već prije svega svi stanovnici stare gradske jezgre i svi oni koji vole i žele boraviti u tom parku. A za početak ćemo, evo ga, zaštititi kroz zaključavanje tijekom noći od 22 do 6 ujutro. Otvarat će ga ujutro u 6 djelatnici vrtlara koji se inače brinu o čistoći i urednosti tog parka. Vjerujem da će svi dobro prihvatiti ovu novu inicijativu iz razloga što, kao što sam rekla, želimo da taj park svojom prvom namjenom bude upravo za sve koji žele provesti neko ugodno i kvalitetno vrijeme u hladovini i zabaviti se sa najmlađima. Mlade generacije hrvatskih iseljenika danas su boravile na kampusu Sveučilišta u Dubrovniku u sklopu Ljetne škole Domovina, koja za cilj ima jačanje veza između Hrvatske i hrvatskog iseljeništva. Ljetna škola Domovina traje 16 dana u sklopu koje mladi porijeklom Hrvati od Iloka do Čilipa upoznavaju hrvatsku baštinu i moderne izazove pred kojima se zemlja nalazi. 14. dan posjetili su Dubrovnik.
Radi se o pilot projektu. Ove godine imamo 33 polaznika iz SAD-a, Kanade, Australije, Južne Afrike, Argentine i Perua. Radi se o potomcima hrvatskih iseljenika, neki su druga generacija, neki su čak i četvrta. Doći u zemlju predaka za ove mlade je od velikog značaja. Uvijek sam htjela učiti od hrvatskoj povijest i hoću biti malo bolje u hrvatski jezik, tako ovo je dobro sa mene. A ovdje dolaziti baš super, bio sam u Hrvatskoj par puta, samo nisam ovako obiđao prije. Ovako doći se, učili se, pogledati kako se studira, šta ima da nam dolazi, kao da se učiti. I ja bih se htio vratiti ovdje i da učim još i malo više. Krajni cilj ljetne škole domovina je jačanje veza između Hrvatske i hrvatskog iseljeništva, ali i suradnja sa sveučilištima na kojima bi mlade generacije iseljenika mogle nastaviti svoje obrazovanje. U svim gradovima Hrvatskoj koje smo posjetili smo imali i prezentacije sveučilišta. Hrvatska je jako atraktivna sveučilišna destinacija i smatramo da je ovo možda najbolji način kako ih upoznati sa raznolikom ponudom hrvatskih sveučilišta, studijskim programima koji su uistinu suvremeni i kvalitetni. Dubrovačko sveučilište je predstavio prorektor za međunarodnu suradnju i znanost koji je istaknuo kako su od suradnje s ljetnom školom domovina očekivanja velika. Zato što mi sad krećemo u drugu fazu internacionalizacije koja podrazumijeva pokretanje studijskih programa na engleskom jeziku. I ta faza će otvoriti naša vrata na studentima koji žele provesti ovdje ili svoj studijski program, ne samo semestar ili dva kako je bila do sada praksa. I u sklopu toga naravno ide reklamiranje tih studijskih programa prema vani i jedna od ciljnih skupina, u svakom slučaju hrvatska dijaspora. Potomke hrvatskih iseljenika pozdravili su i predstavnici lokalne samouprave. Iznimno mi je drago da mladi u drugom i trećoj generaciji u Americi imaju interes za Hrvatsko, za djedovinu, za korijene i mi kao grad to podupiremo i podupirat ćemo. Naravno da posebno njegujem odnose s našim Dubrovčanima u Sjedinjenim Državama, ali i svi naši iseljenici, svi naši Hrvati su dobrodošli. Ja se nadam da će i oni u ovome putovanju, neki od njih, vidjeti svoju budućnost u Hrvatskoj. Moja poruka njima je da je domovina se mora i treba voljeti i zahvaliti im što dakle njeguju ljubav prema svojoj domovini i pozvati ih da što češće i sa što većim brojem prijatelja, obitelji dolaze u domovinu. Ljetna škola domovina je iskustveni projekt kojeg je pokrenuo Državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske u suradnji s Hrvatsko-američkim udruženjem stručnjaka. Proglašena je velika opasnost od toplinskog vala za područje naše županije. Kako se zaštititi, saznaćemo u našem informativnom bloku. Za Dubrovačko-neretvansku županiju za sutra je prognozirana velika opasnost, dok za petak i subotu nema opasnosti od pojave toplinskog vala. Stoji u obavijesti Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije. Uz ovo upozorenje, Zavod za javno zdravstvo odaslao je i niz preporuka pri izlaganju visokim temperaturama i UV zračenju, među kojima savjetuju da izbjegavate boravak na otvorenom u vrijeme velikih vrućina, te da pijete do 2,5 litre vode i jedete lako probavljivu hranu. Također, bilo bi dobro da nosite prozračnu odjeću i obuću od prirodnih materijala, šešir širokog oboda i sunčane naočale, kao i da koristite kreme s odgovarajućim zaštitnim faktorom. Iz Sanitata Dubrovnik obavještavaju sve građane, a posebno korisnike parkirališta u ulicama Don Frana Bulića, Kolorina i Gradac, da će 3., 4. i 5. kolovoza u vremenu od 8 do 24 sata navedena parkirališta biti zatvorena za ulazak. Razlog tome je izvođenje predstave 4 godišnja doba u programu Dubrovačkih ljetnih igara. Stanovnici s prebivalištem na ovom području moći će sa svojim vozilima neometano izaći s parkinga i za vrijeme trajanja privremene zabrane stoji u obavijesti Sanitata Dubrovnik. Igralište na Kantafigu od 2. kolovoza postaje još jednim središtem okupljanja ljubitelja nogometa na Male Barice. Naime, u tijeku su prijave za turnir Kantafig 2019. koje traju do 31. srpnja, a izvlačenje je isti dan u 20 sati. Turnir ima i nagradni fond. Pobjednička ekipa osvaja 12.000 kuna, ekipa na drugom mjestu dobiva 5.000, dok brončana ekipa doma nosi 2.000 kuna. Uplata po ekipi je 600 kuna. Organizator turnira je amaterski društvo Kantafik.
Gradski kotar Montovjerna uz pokroviteljstvo grada Dubrovnika i turističke zajednice grada prvi put organizira Noć Montovjerne. Manifestacija će se održati u Šokolinu u subotu 27. srpnja s početkom u 20 sati, a sve prisutne će zabavljati poznata grupa Kolonija i voditelj Dubrovačke televizije Emerson de Suoza Cruz. Sami događaj je humanitarnog karaktera, te će u svrhu prikupljanja sredstava biti organizirana i nagradna igra. Sutra će od 5.30 do 7 sati zbog redovnog održavanja dalekovoda bez opskrbe električnom energijom biti mjesta Donja Vručica, Divna i Duba Pelješka, javljaju iz Elektrojuga. Ne propustite i sutra biti uz emisiju Radio koji se gleda, koja je na programu od ponedjeljka do petka od 12 do 14 sati. Baš kao i svaki, i ovaj četvrtak će donijeti glazbenu nostalgiju u programu Dubrovačke televizije. Sutra od podne, nostalgični četvrtak i Radio koji se gleda samo na DuTV-u. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. U studiju nam se pridružio kolega Davor Lopin, što znači da je vrijeme za sport. Davor, danas jedna ekskluziva. Upravo tako, Daniela. U Square je stigao novi Brazilac, a o kome se točno radi donosimo za par sekundi. U redove Square stiglo je prvo ovo sezonsko pojačanje. Uprava je napravila odličan posao i u klub dovela novog Brazilca, o kome je točno riječ, pogledajte u sljedećim minutama. Andre Thiago Gral, poznatiji pod nadimkom Keko, nosit će Square-ov dres od iduće sezone koja počinje krajem 9. mjeseca. Keko je potpisao ugovor, a pred našim kamerama je to isto napravio i predsjednik Dubrovačkog kluba. Pa evo, mogu reći da smo jako sretni što smo uspjeli dovesti jednog takvog igrača, popularnog nadimka Keko, koji igrao evo, u najjačim svjetskim ligama, pogotovo u Španjolskoj, gdje je ostavio jedan dubok pečat i nakon dugo evo, pregovora na kraju smo uspjeli dovesti tako jedno značajno pojačanje koje se nadam se da će se i svidjeti dubrovačkoj publici. Najbolji strelac kluba prošle sezone bio je Brazilac Pele, koji je stigao na preporuku Darija Marinovića, a zanimalo nas je tko je predložio Keka. Pa mogu reći da smo pregovarali sa velikom brojem agenata i da smo na kraju se odlučili za Keka koji je, kažem još jednom, ima sve potrebne reference da može unaprijediti igru Square-a i biti zaista pojačanje kako su to bili prošle godine i Pele i Bruninho. Square je prošle sezone napravio odličan iskorak, no liga je ove sezone dosta zahtjevna, nastupa 10 klubova i bit će iznimno zanimljiva i neizvjesna. Predsjednik je pak spustio lopticu na zemlju unatoč vrhunskom pojačanju. Ne bih ja htio staviti breme ni na trenera ni na igrača, ali sigurno da smo konkurentni. Isto kao što je konkurentno bar 5 ili 6 momčadi lige, mogu jednako tako biti pretendenti na sami naslov. Jedni od njih smo mi i prošle godine uz malo sreće mogli smo igrati finale, a nadam se da ćemo ove godine napraviti možda i taj iskorak i zaista još jednom pokazati da je Square u vrhu hrvatskog fudbala. Trener Square-a iznimno je zadovoljan potezom uprave koja je zapravo na ovaj način ispunila zahtjev stručnog stožera. Keko mu je nadimak pivot, napadač, igrač koji je u karijeri prošao neke dobre brazilske klubove, bio je prvak, ja mislim čak Brazila ili Interkontinentalni kup osvojio sa Magnus Futsalom, igrao je i u Kairata, igrao je jednu godinu na Tajlandu, zadnju godinu je bio u drugoj španjolskoj ligi u Betisa koja se borila za ulazak u prvu ligu, na kraju nisu uspjeli ući u prvu ligu, ispali su u play-offu, tako da je onda on postao slobodan igrač i tako došli smo do njega preko nekakvih poznanstava i malo smo se raspitali, jedan onako robusan pivot, napadač kojemu je svakako posjedanje pogodaka i zadržavanje lopte jača strana, što je u biti jedan dio koji možemo reći da je bio i najslabiji dio, pogotovo
sami golovi i najslabiji dio naše igre u prošloj sezoni. Predsjednik je pak otkrio kako ovo neće biti jedino pojačanje skvera ove sezone. Za gledatelje Dubrovačke televizije želim reći da ćemo u narednim danima predstaviti još jedno značajno pojačanje. S tim ćemo sigurno dati još jedan pečat i ne sumnjam da će dvorana u Gospinom polju biti dupkom puna u početkom sezone. Ako ozljede zalijeće Damjan Šulić, Antonio Konso, Jadran Micevski, a Ante Daničić i tijekom prvog dijela sezone bude u sastavu skvera, nema sumnje kako će jedini dubrovački klub u prvoj hrvatskoj malonogometnoj ligi ove sezone napraviti veliki rezultat. A odlične vijesti stižu nam iz judo kluba Dubrovnik 1966. Anđela Violić i Josip Bulić izborili su nastup na europskom prvenstvu, a naša ekipa danas je bila u Gospinom polju i razgovarala s Anđelom Violić, koja je napravila svoj najveći rezultat na europskom juniorskom kupu koji je u vikendu za nama održan u Češkoj. Mlada dubrovačka džudašica prvi svoj nastup imala je u Sarajevu prije 2 tjedna, gdje je izgubila borbu za 3. mjesto, no u Češkoj je ostvarila odličan rezultat nakon izbivanja s natjecanja čak 8 mjeseci. Tam sam se već bolje osjećala, već drugo natjecanje, bilo je sve puno lakše. Imala sam 4 borbe. Prvu borbu imala sam protiv Njemice, nju sam dobila na 2 vazarija. Drugu svoju borbu imala sam protiv Austrijanke, nju sam pobjedila na vazari u golden scoreu. I 3. borbu protiv Ruskinje, polufinalnu, nju sam dobila na ipon. 4. borbu za finale, finalnu borbu imala sam sa Slovenkom, koja je ovaj put bila bolja i pobjedila me. Anđela je propustila državna prvenstva, ali i univerzijadu koja je bila nedavno u Italiji. Ovaj rezultat vratio je samopouzdanje, ali vjeru da može još bolje. Nisam očekivala, zato što mi je bilo to tek drugo natjecanje nakon ozljede i jako sam sretna što sam ostvarila taj rezultat. 2. mjesto u Češkoj mladoj džudašici donijelo je osmijeh na lice, ali i nastupe na europskom i svjetskom juniorskom prvenstvu, te skok na ukupnoj svjetskoj rang listi. Sada sam 25. i plasirala sam se na europsko i svjetsko prvenstvo. Što nam je sljedeće? Sljedeći tjedan idemo na trening kamp u Izolu, Sloveniju, a iza toga na juniorski europski kup u Poljsku. Trener Mateo Semis bio je ustrajan u liječenju ozljede, a s Anđelom je trenirao i po 5 sati dnevno, što je na kraju donijelo i ovaj odličan plasman. Ozljeda je trajala dosta dugo, zato je jedan dobar period smo išli krivom smjeru i tako da smo na poziv predsjednika stručne trenerske komisije profesora Sertića pošli u Zagreb kod doktora hrvatske judo reprezentacije Gorana Vrgoća, gdje je napravljena prava dijagnoza i gdje se radilo sa također sa vrhunskim fizioterapeutom Matijevcom rehabilitacije. Bili smo par puta u Zagrebu, onda bi mi nastali zajedno radi ovdje u Dubrovniku. Radili smo jako puno, po 4-5 sati dnevno i dosta trup istezanje. Jedne dijelove tijela smo istezali, druge smo jačali. Nakon 2,5 mjeseca je tijelo bilo dovoljno snažno i poravljeno da krenemo u ozbiljne judo treninge, što je bilo prije malo više od mjesec dana. I sve se nekako posložilo kako treba. Uspjeh u Češkoj ostvario je Josip Bulić. U Pragu je protiv odličnih protivnika, Ukrajinca, Njemca i Bjelorusa došao do 3 pobjede i izgubio od finalista kasnijega pobjednika i u repasažu od Rusa kasnijeg osvajača bronce, ali tomu je bilo dovoljno 9. mjesto za osiguran nastup na juniorskom prvenstvu Europe, što je vrhunski uspjeh u tako jakoj konkurenciji. Judo klub Dubrovnik 1966 tako će imati 3 predstavnika na prvenstvu Europe, a to su Anđela Violić, Josip Bulić i Petrunjela Pavić, koja je plasman osigurala još u 3. mjesecu ove godine. Bilo je to sve od sporta za danas. Svakako budite i sutra s nama, a do tada srdačan pozdrav! Sredinu ovog tjedna obilježile su visoke temperature, a kako nas vrijeme očekuje do kraja ovog tjedna, doznaćemo u vremenskoj prognozi. S
Sutra će biti sunčano i vruće, poslije podne će u unutrašnjosti mjestimice biti umjerene na oblake, a u Gorskome kotaru te unutrašnjosti Istre uz jači razvoj oblaka lokalno su mogući pljuskovi i grmljavina. Vjetar većinom slab na moru, popodne i umjeren zapadni i jugozapadni, prema otvorenom sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 16 do 21, na Jadranu između 20 i 25, a najviša dnevna od 31 do 36 Celzijevih stupnjeva. Pretežno vedro, sunčano i vruće bit će i sutra u našoj županiji. Puhat će slaba bura, a temperatura zraka će se kretati oko 31 Celzijev stupanj. U moru je 24. U gradu će biti vedro i sunčano, slaba bura, u poslijepodnevnim satima okrenut će na jugozapadni vjetar, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 24 do najviših dnevnih 31 Celzijev stupanj. Do vikenda će biti vedro, sunčano i vruće, no sve nestabilnije, te u subotu i nedjelju uz porast vjerojatnosti za pljuskove i grmljavinu. Temperatura zraka kretat će se oko 27 Celzijevih stupnjeva, a zapuhat će jugo. Nastavlja se vruće razdoblje, zbog čega će u većem dijelu zemlje prevladavati umjerena opasnost od toplinskog vala, a na području Rijeke i Karlovca i Velika. Svima se preporučuje prilagoditi dnevne aktivnosti temperaturnim uvjetima i izbjegavati suvišne napore. Kroničnim bolesnicima se preporučuje odmor u rashlađenim prostorima. U sklopu filmskog ljeta večeras od 22 sata pogledajte hvaljenu znanstveno-fantastičnu dramu Srce kuca za osvetu. Inače, priču o samohranom ocu kojem se život ponovno nasmiješio. Sve najvažnije vijesti iz Dubrovnika i okolice čitajte na našem dubrovačkom portalu. Toliko za danas, do sutra, srdačan pozdrav!